사교를 시켜서 이렇게 운동도시에 들어갈 거 같아요. 네, 고마워. 만에 NLO 운동품을 바로 주인께서. 네, 그럼 big piece. That was my first culinary creation. We came in just yesterday, very late, at about 10 o'clock in the evening, and already got some typical foods. Sinoć smo doputovali oko 10 sati, odmah smo otišli jesti jer smo željeli probati nešto od tradicionalne bosanske kuhinje. Jeli smo nekoliko različitih jela, dopala mi se pita i japrak. Dopala mi se bosanska kuhinja od koje se može najesti, koja zasiti čovjeka kad je gladan. Što se tiče začina, mislim da smo kompatibilni i neko ko dolazi iz moje zemlje, Nizozemske, može lako se navići na tu hranu zbog načina na koji kuhate. Jeli smo iz glinjenih posuda i to mi je bilo jako zanimljivo jer mi to nemamo u Nizozemskoj. We are a good fit. A butcher shop has their meatballs. And I believe that a good bake shop should also have I'm constantly inspired and that's a Generalno kad putujem uvijek sa sobom ponesem neke recepte ili samo dijelove tih recepata, tako da ću to sigurno uraditi sa hranom koju sam probao u Bosni i Hercegovini. Iskoristit ću neke ideje koje sam čuo i recepte hrane koju sam probao. Ovi ovakvi kolači, vidite, ovo je sasvim jednostavno ovo tijesto. Ja sam čuo da se u Bosni i Hercegovini emisija Rudolfova kuhinja gleda, ali nisam očekivao ovoliko ljudi da će doći. Možda nam je pomoglo i dobro vrijeme. Kaže da je divan, kaže da mu se baš dopada.